Dobar vam dan, poštovani gledatelji. Imat ćemo emisiju za koju bi ja u stvari željela da je to moja emisija, moja želja, da ja objasnim neke stvari sama sebi, ali kako poznam i vaše naklonosti i vaše simpatije i vaše znatiželje koje gajite prema današnjem gostu i koje ste mi vrlo nedavno i iskazali da se jako radujete što će on biti, ja ću najprije predstaviti današnjeg gosta, profesora doktora znanosti Vladimira Grudena, doktora medicine, psihoterapeuta, psihijatra, šta god sa još P možemo reći lijepo i dobro, najpoštovanijeg mog sugovornika za kojega se nadam da će danas... Dobar vam dan. Dobar dan. Sretna vam nova godina 2014. Hvala vama i svima. I svima. Dobro. Nadam se da će nam biti toliko sretna koliko ćemo napraviti sami je sretnom. To je to. I sad smo sve rekli, ali ipak ćemo još ostati. Dobro. Rećemo sve, ali kad smo već... Vidite, ja sam već okrenula svoju ideju. Kad sam vam rekla napravit ćemo je mi sretnom, onda sam ja iz nekih razmišljanja u stvari povadila kako mi krivo identificiramo sreću. Recimo, ako smo zdravi, mi smo sretni. Znači, zdravlje nosi sreću sa sobom. Jedan ugodan život u svojoj obitelji nosi zadovoljstvo življenja u svojoj obitelji, a ne imperativno da moramo biti sretni u obitelji da bi bili zadovoljni. Znači, dosta je to malo izvrnuto, jer mi uvijek mislimo da je u stvari zdravlje sreća, a nije, nego je sreća zdravlje. Jel bi to tako mogli, jel da, malo izokrenuti neke pojmove o sreći? Mogli bismo. Ja bi još negdje tu dublje ušao, pa bih rekao da i to zdravlje i tu dobru obitelj i taj dobar život mi kreiramo. I da sve što je dobro u životu dolazi od nas, a ne izvana. Koliko god to izgledalo čudno, jer ljudi su kroz stoljeća, a i svaki u svome životnom razvoju, učio i educiran je da traži, da nađe okolnosti koji će ga učiniti sretnim, uspješnim itd. itd. Međutim, najmanje se radi na tome kako potaknuti svaku pojedinu osobu da on sam najprije prepozna da je on nositelj i kreator svoje sreće i da on treba napraviti te okolnosti koje će ga učiniti sretnim, a kad te okolnosti nisu dostignute ili ih on nije uspio napraviti, tad ne očajavati niti se osjećati depresivnim, nego se opet pitati gdje sam ja tu promašio i opet uživati u tome kako će izgrađivati sebe da bi bio sposoban i spretan i da napravi sreću sebi i svojoj okolini. Dakle, ovo sve što sam rekao svodi se na ono naučimo se davati, a ne uzimati. Da. Evo, idem na kraj mog pitanja. Znači, naučimo se davati. Ono što je jako važno, jedan američki psiholog Ed Diner ili Diner, kako ga čitaju, on je napravio cijeli elaborat o sreći. I on je tu vrlo precizno kazao da samo ljudi koji su spremni dio svog života, dio svog življenja ili dio svojih ideja dobrih ili dio svojih pozitivnih misli dati drugima, da su oni istinski sretni ljudi. Upravo ste potvrdili ono što sam ja mislila da ću reći na kraju, ali evo sad sam rekla da ipak dobro se uklopi u misao sreće, što je sreća, kako mi na njoj možemo raditi i kako mi možemo zapravo prihvatiti tu odgovornost, profesor Gruden, za svoj život i svoju sreću i svoju nesreću. Jer ne možemo samo društvo, samo obitelj, samo muža, samo ženu, samo djecu stavljati u odgovornu poziciju, a mi sebe uvijek negdje izdižemo kao nedodirljivi. Dobro ste rekli, tu je problem prihvaćanje odgovornosti. Jer zašto ljudi traže što će ih usrećiti, gdje mogu biti sretni,
Upravo zato, jer ako bi krenuli od ovoga stajališta da ja sreću dajem, ali da bi mogao davati ja ju stvaram, ja ju kreiram, ali ja sam onda i odgovoran. A ljudi, ponavljam opet, kroz povijesti, kroz individualni razvoj nisu naučili, to je promašaj i roditelja i drugih odgajatelja, nisu naučili da oni budu važni. Dapače, suprotno su nas učili. Budi skroman, budi ponizan. Ja uvijek kažem, skromnost je izgovor za ljenost ili za neznanje. Ne, nego ja ne kažem da treba biti neskroman pred drugima, nego pred sobom. Ja to mogu. Ja još nisam, ali sigurno ću biti. Što moram uvući još jedan pojam. Ja ne znam što me čeka sutra, ja ne znam kako ću ostvariti svoju i tuđu sreću, ali ja u to vjerujem i vjerovanje staviti ispred znanja. Tu smo onda stali, kako se ono kaže, na nogu i na rep i svim prosvjetiteljima i svim logičarima i svim onima koji smatraju da se sve može objasniti i staviti u neke zakone i u neka pravila. Ne. Osnovni zakon treba biti vjerujem da mogu i onda će vjera u meni probuditi izvore, probudit će moje potencijale. To je prvo. Dakle, ja ću doznati što trebam, a s druge strane daće mi snage. A s treće strane, kad ja sam taj koji kreiram, koji dajem, onda sam ja odrastao, onda sam ja roditelj, onda sam ja bliže Bogu nego onome siromahu. A ja bi tako rado, to mislim svi ostali, ne ja, bio dijete, ja sam jadan, ja sam mama, gdje si, ko će mi pomoći, kako je to društvo, niko mi ne pomaže, nitko ne misli na mene. Ma ko šta da ima misli na tebe, ti misli na sebe i eventualno na druge, a ne očekuj ni od koga ništa. A ako dobiješ, to ćeš samo dodati onoj svojoj vrijednosti, a ni u kom slučaju ne treba računati na pomoć drugih. Ne moramo se bojati da smo time nedruštveni. Dapače, puno smo više društveni kad mi dajemo. Jer u čovjeku postoji jedan prirodni fenomen, prirodni nagon, prirodna potreba da daje. I mi nećemo se izolirati od društva ako ja kažem meni niko ne treba. Zamislite vi to. Ja se nimalo ne osjećam pogođenim ako mene nitko ne voli. Ja volim, to je dovoljno. A ti ćeš mene voliti ako si me prepoznao, ako me možeš izdržati, ako nisi ljubomoran. I to je rješenje. Dakle, ne moramo smatrati da smo nedruštveni i da smo, ne znam, da smo oholi. Ne, sve ovisi u ovom životu o meni. Došao sam da uredim ovaj svijet. Kažem, to gotovo idemo prema maničnom razmišljanju, ali ja se ne bojim tu riječ reći, jer to nije manija, to je baš ono što se traži. Morat ću se vratiti na početak vaše rečenice kad ste spomenuli riječ skromnost. Ja, nažalost, sam drugačije tu skromnost shvatila ako je osoba, evo recimo, ja kad vas gledam ili kad vi dolazite meni u emisiju, vi ste za mene skromna osoba. Jer valorizirate svoje vrijednosti. Jer često puta mi konotiramo ako je osoba govori o sebi, ako kaže svoje vrijednosti, da ona nije skromna. Ona i dalje može biti skromna, ubijeđena u svoju vrijednost, ali biti skromna na način što današnji bogataši koji su stekli bogatstva brzo potezno ili kako god hoćete, oni kažu da je skromnost odvratna i da se ne treba biti skroman. Ja mislim da se oni boje one skromnosti koju su osjećali poniznu kad su bili sirotinja. I da ljudi kroz tu skromnost identificiraju da oni sad više nisu skromni, oni su snažni, jaki, mogu nas popljuvati koji manje imamo i tako. Tu je malo skromnost upitna. Upitna je, da, ali ću vam odmah reći. Cijeli je problem o bogatstvu vanjskom ili unutrašnjem.
ni za Boga biti skroman u svoj rast, u nastojanju da budem što bolji, što kvalitetniji. Ja ću pomoći da se približim Bogu. Ali ako ja kažem, čujte, meni je dovoljno, šta tu nema vina? Pa ova voda, ja od ove vode mogu napraviti najbolje piće što i je. Jer u svakoj križaljci imate najzdravije piće, voda. Dobro. Dakle, ja ovoj vodi dajem vrijednost, a ne onaj koji ju je donio ili ne znam da to sad bude vino ili liker ili ne znam što. Prema tome, ni u kom slučaju ne biti skroman u traženju vlastitih vrijednosti. Tu kažem neskromnost do beskonačnosti. Ali što se tiče tražiti izvana da mene vanjski čimbenici, faktori podupiru u mojoj vrijednosti, to je bijedno. To je upravo dokaz da ništa ne vrijedim. Dakle, ovi koji su toliko neskromni izvana, oni zapravo toliko nama daju kako su oni jadni, kako ništa nemaju. A oni koji ne traže, koji sami stvaraju, oni su vrijedni. Sad sam si malo rastumačila jer sam se malo prestrašila da sam ja otišla u krive vode, ali očito nisam otišla. Očito sam i ja u svojoj signifikaciji, svoje osobnosti, svoje ličnosti stavila skromnost na pravo mjesto i smatram da, ja opet smatram da je skromnost i način na koji vrednujem ja, zapravo da ih vrednujem po vrijednosti, da ne veličam nepotrebne stvari, da se ne ulizujemo nekome, bez obzira koliko ga trebamo ili ne trebamo, da zadržimo svoje javstvo, svoj ja, koliko god je bolan ili ne bolan. To je znači biti indirektno skroman u odnosu na sebe, ali ne podatan, ne ponizan. Pa gledajte, to je vezano uz ono, dođemo u neko društvo pa kažemo dosadno je. Ljudi su ograničeni. Ma ne, divno područje da ja proučavam psihologiju ljudi. I vidim, oni su, ne znam, depresivni, oni su dosadni, oni ne znaju što bi radili, oni opet drugi su agresivni, oni se opet svađaju. I sada ja da kažem grozno društvo. Ne. Ja proučavam i vidim kakvi su ljudi i onda pokušavam tim ljudima dati, usmjeriti ih, protumačiti, umiriti ih i probati kod drugih probuditi tu njihovu čežnju da budu kvalitetni. Jer oni su nezadovoljni jer su nekvalitetni. Ako ja ovisim od nekvalitetnih ljudi, onda je to grozno. Ne, gdje god dođem, svagdje nalazim vrijednost. Da, upravo bi to htjela i da naši gledatelji dobro čuju. Zapravo, mi otkrivamo vrijednosti druge osobe. Ona može biti mala, ali mi je nemamo i možemo od te osobe upiti te vrijednosti. To je ta interaktivnost ljudi, nepodcijenjivanje druge osobe, ukoliko god ona bila slabo educirana ili manje znala ili tako dalje. To je isto jedna vrsta znati se približiti svojoj okolini, znati se približiti ljudima s kojima radim, znati vrednovati te ljude. Možda, profesor Gruden, isto tako sam, ne znam jeste li vi to kazali u jednoj tu emisiji ili negdje, uvesti se u stanje očaravajuće obuzetosti. Kad nas obuzme neka misao, neka emocija, pružiti ruku drugim ljudima, vidjeti njihove pozitivne strane, a ne one negativne. Zapravo, to nas trebalo bi učiniti sretnima u svakodnevici otkrivati kvalitetu druge osobe. Ja mislim da je to velika stvar, ali ja mislim da to mogu ljudi samo, a onda ćete mi reći jel ja imam pravo ili ne, koji imaju stanovito već samopouzdanje i samopoštovanje u odnosu na vlastite vrline. Da, koji imaju to, ali koji su i toga svjesni. To je jako važno. Dakle, sad odjednom dolazimo onu kao na izgled neskromnost. Dakle, čovjek mora biti svjestan da vrijedi. Zašto je to jako važno? Zato jer ako ga netko uvrijedi, ako mu netko pošalje neku ružnu poruku, onda se on smije jer zna da ovaj što priča ili iz ljubomore ili iz neznanja. Dakle, tu sad dolazimo na izgled kao na kontradikciju, ali život je
na izgled pun kontradikcije. Dakle, ja sam skroman. Meni nije potrebno da me se dočeka sa, ne znam, pleh muzikom ili već kako se to zvalo, ali ja znam da ja vrijedim i da ću u svakom čovjeku naći neku njegovu vrijednost i nastojat ću mu pomoći da on to vidi. Ali neću ga prisiljavati jer mnogi ljudi nisu spremni na svoju veličinu. Ono što smo rekli, mnogi bi najradije ostali mali, jadni, bjedni, mala djeca da im stalno neko pomogne jer su lijeni. Dakle, lijenost je zapravo zbilja jedan od glavnih grijeha. Od onih 7 grijeha. Da, od 7 grijeha, ali lijenost u smislu da ja nađem sebe, da ja sebe razvijem, da ja vidim koliko ja vrijedim. I hajmo sad biti malo i religiozni. Ako je istina ona rečenica iz knjige Stvaranja i stvori Bog čovjeka na svoju sliku i priliku, tog Boga treba naći u sebi. I to nije ni malo svetogrđe, dapače, to je točno pravo tumačenje Biblije. Točno, slažem se s vama. Slažem se s vama. Zato što mislim da kad nam se desi nešto lijepo u životu, unatoč svim nedaćama, recimo, desi se, to nije ono desilo se čudo. To čudo smo mi iz sebe izvukli. To je taj dio Boga koji se nama ukazao i pokazao da mi možemo preko najgorih nedaća proći u životu ako se upremo mentalno i fizički. Znači, oba dvije naše snage upremo u rješavanje problema. Tako je, jer kad nam se desi nešto lijepo, dobro, onda kažemo vidiš, znao sam da vrijedim. Da. A kad nam se dogodi tragedija, onda treba reći vidiš, znači u mene ima Bog, sudbina, moje nesvjesno, kako god hoćemo da ga nazovemo, jer Bog se ne ljuti kako ga zovemo. Da li ga zovemo zakonom, da li ga zovemo svemirskim zakonom, da li ga nazovemo nesvjesnim, Bog se ne ljuti. On je dobar. Da, on nije čovjek koji će se uvrijediti ako ga ne zovemo gospodine predsjedniče, gospodine ministre, uvaženi, veliko učeni, ne znam, vaša svetost. To nije za Boga. Boga možeš zvati kako god hoćeš, ali onda to znači, vidiš, taj unutrašnji zakon u meni mi govori da mogu ja znatno više, da mogu prevladati i tu veliku tragediju koja me je zadesila. Da, to je to ukazanje. Nešto mi se ukazalo. I onda to nekako mistificiramo, a u stvari kad se malo otvorimo, svi to možemo. Svi to možemo. Jer smo svi stvoreni na sliku i priliku Boga. Da. Vratit ćemo se malo kad ste kazali, puno stvari mi nosimo iz svoga djetinjstva. Vi ste jednom davno, kad ste bili manje sjed, dali jedan sjajan intervju, na 3 pitanja ste odgovorili. Da vidimo koliko se podudarate sa tim istim odgovorima koje ja imam ovdje prepisane, pa da vidim. Kada ste govorili da je neodlučnost vrlo opasna pojava, a u stvari kad smo jednom govorili o toj neodlučnosti, sam dala jedan primjer od Jacques Bourdina, Francuza u 14. stoljeću, što je kazao što je to neodlučnost slobodne volje. Pa jedan seljak gledao svog magarca kako jede sjeno, njegovo sjeno koje on se napatio, skupio, i on je gledao tog magarca i mislio je, pa šta da napravim da maknem tog magarca? I dok je on tako mislio, magarac pojeo cijelo sjeno. Tako da je Jacques Bourdin kazao da on nije imao dovoljno snage da bude odlučan i u stvari je upropastio svoj rad, svoj materijalni dio toga svog rada. Sad, vi ste odgovorili na 3 važna pitanja koja ja vjerujem da puno zanima ljude, a to je jedno od pitanja jeste zašto su prve 3 godine u životu najvažnije? Upravo jer se u te prve 3 godine izgrađuje, stvara usmjerenje budućeg života, budućeg ponašanja i izgrađuju se vrijednosni sustavi. Kako se izgrađuju? Mi opet ćemo reći pa kako da odgojim dijete jer ja nisam pedagog. To je onda vrlo komplicirano. Ne.
malo dijete raste, pogotovo u tim prvim godinama života, identificirajući se s nama. Dakle, kako da pomognem svom djetetu da bude kvalitetan? Tako da ja budem kvalitetan. I opet ispadne jedna kontradikcija. Najveći altruizam je ovaj konstruktivni egoizam. Ostalo je sve licemirje. Kad se mi žrtvujemo za dijete i to ne. Budi kvalitetan i dijete će rasti upijajući te, jedući te. Jer dijete ne sisa samo majčino mlijeko, nego ono sisa i majčin karakter i majčin način gledanja na svijet. Dakle, to jasno i očev, ali kad kažemo je li sisa majku, dakle, on jednostavno obiteljski ugođaj, kako rješavaju svoje probleme, pogotovo kakvi su međusobni odnosi majke i oca, dakle žene i muža. I to je isto nešto što je jako važno za razvoj djeteta. I vidite, sad dolazimo do toga, opet ćemo reći pa otkud ja to mogu znati? Ne, ja ne moram znati, ja moram vjerovati. Ja moram vjerovati da ja u sebi to imam. I upravo će to malo dijete, sad govorim o odgojiteljima, dakle ne samo o roditeljima, nego i odgajateljima, da će to malo dijete probuditi u meni one pozitivne osobine koje ja imam. Jer mi ljudi nismo samo ljudi koji njegujemo svoju osobnost, sebe, svoj ja. Mi moramo itekako čuvati svoju ličnost, jer smo dobili taj zadatak, dobili smo svoj život i moramo ga uspješno oživjeti. Nego mi smo i čuvari vrste. I mi imamo u sebi impulse, nagone. Ako ćemo govoriti biološki, mi imamo u sebi taj Božji sjaj, ako ćemo govoriti religiozno, da to dijete probudi u nama ono što je možda do sada spavalo. I to je ono zašto se smatra da biti u obitelji, imati djecu, odgajati djecu nije samo velika stvar za dijete, nego je velika stvar i za onoga koji odgaja. Odgajajući mi se odgajamo i ono što postoji učeći druge mi učimo. Dakle, mi sebe razvijamo, samo moramo vjerovati, a ne znati da je to tako. I da ćemo moći uspješno izvesti i dijete i sebe taj kompleks, ali ne samo ja kao roditelj, nego i cijelo društvo treba vjerovati sebi da će svojim ponašanjem mladu generaciju usmjeriti u pravom smjeru. I sad kad sam vas slušala, uvijek mi se provlačila jedna misao. Kada mi rodimo dijete, kad ga stvorimo, mi već krenemo možda krivo, misleći da sve znademo za to dijete, da nije potrebno da ga mi na jedan način usmjeravamo jer ono prvu godinu, 2, 3 baš ništa ne zna. Često puta nismo ni sposobni sagledati vlastitu svoju ili vrijednost ili nevrijednost ili neku negativnost. I jednostavno ne znajući mi prenosimo tom djetetu. Kako, profesor Gruden, to je jedno veliko pitanje zato što puno ljudi trpi ozbiljne posljedice u ranom odgoju u djetinjstvu. Ovako, da ne bi puno filozofirali ili puno znanstvenost vi dobro dali, govorite, ne filozofirate. Vrlo jednostavno moramo naći vrijeme za dijete kao što moramo naći vrijeme za sebe. Kao što ja preporučam mojim klijentima ili mojim učenicima, kako god hoću da ih nazovem, da svaki dan trebamo naći vremena da sjednemo, da razmišljamo o svom tijelu. Mi nikad ne razmišljamo, nikad se ne sjetimo da postoji, ne znam, predzadnji prst na lijevoj nozi. Cijeli život živimo, umremo, uopće nikad o njemu ne mislimo. Jednako ne dobijemo kurje oko. Pa na njega, ali obično udarimo se u mali ili u palac, pa na njega mislimo. A na predzadnji nećemo nikada misliti. Jeli? A da ne govorimo da ne razmišljamo evo mog udaha, evo mog izaha. To je već malo kao uvod u moj autogeni trening. Znam. Ali je mnogo važnija osvještavanje sebe i onda kroz to, kad ja razmišljam o tijelu, dođe i moja duša. Pa kako se ja sada osjećam? Pa, a što sam ono napravio? A mogo sam i drugčije. A vidiš, ja jesam sposoban za ono. Dakle, ja razmišljam o sebi, ali isto tako i razmišljati o djetetu.
ne davati djetetu što smo naučili, što su nam mame, bake i ne znam ko već rekle, nego promatrati to dijete i osjetiti ga i osjetiti povezanost s njime. Znate, ja često put znam pričati kako je prije bio u Lici običaj. Danas ne znam da li još uvijek, ali znamo djevojka se uda, dođe kod svekrve, a svekrva je za sve kriva, ne, i ona mora raditi šta mlada treba raditi i tako dalje. I sigurno je da bi ta mlada trpjela, ali nek trpi jer je mlada, jer je snaha, ali bi dijete trpjelo kad dobije. Međutim, u Lici je bio običaj da je svaki dan ta majka, ta snaha, imala sat gledanja djeteta. To je divan običaj. Ona je to dijete gledala. Na taj način ona je bila mirna, ona se odmarala, ona je to dijete i možete misliti kakve je sve misli dobila u vezi tog djeteta. E sada, ako postoji telepatija, danas kažu u redu postoji vibracija. Pa Vuna je čak rekao da on može snimiti tu vibraciju i da li mi vibriramo sinkrono ili ne, da se to čak sad može danas i snimiti. Međutim, ako je to tako, čovjek bi rekao divno, to je onda to. 1 sat vibrirati zajedno sa djetetom. Ali uzmimo da to nije. Samo gledati dijete, razmišljati što to dijete za mene znači, kako je to dijete moje, kako ja njega volim, kako se razvija ta povezanost sa djetetom i kako onda to dijete može dobiti tu snagu da će on danas sutra biti pun samopoštovanja. Jer on je 1 sat bio objekt pozornosti, objekt pažnje. To bi vam sada neki gledatelji kazali, pogotovo mlade majke, nemam ja vremena. Ja nemam vremena to raditi. Ja trčim, ja ovo, ja ono. Ja bi voljela, profesor Gruden, da vi to stručno kažete imamo li mi vremena ili mi ne znamo uzeti vremena ili mi nećemo uzeti vremena. Opet smo došli do sustava vrijednosti. Imati vremena znači za to dijete osigurati da bude dobro obučeno, da bude dobro nahranjeno. Ne. Djetetu od hrane, od odjeće, od dobroga stana više treba upravo taj sat gledanja. Dakle, ako mi nešto želimo dati djetetu, onda mu opet ne damo materijalno, jer najviše nemamo vremena zbog materijalnih razloga. Dobro. Zato nemamo vremena. Ali zamislite vi imati tu hrabrost, to nije lako. I prezreti, odnosno barem u tim trenucima, jer obično se smatra da je dijete najjači argument koji nas može promijeniti, reći sve drugo je na 2., 5., 10. mjestu, a dijete i vrijeme dati djetetu je na 1. mjestu. I odjednom kada ti uspiješ odbaciti sve one proslave, rođendane, imendane, nove godine i tako dalje, sve one običaje koje društvo ti nalaže, kad se ti od njih makneš i uzdigneš, kako je to dijete dobilo kvalitetnog roditelja. Da, ali i isto ste tako rekli u tom intervjuu jednu vrlo interesantnu rečenicu, da ste rekli da se mora dozvoliti djetetu, zapravo naučiti ga, da u isto vrijeme možemo i mrziti i voljeti jednu osobu, majku, roditelja, nekog drugog u obitelji, svog profesora, da je to apsolutno pozitivna emocija koja stvara usklađenu ili uravnoteženu ličnost kasnije u životu. Da li još uvijek mislite ili bi mi to malo bolje objasnili? Mi biološki, htjeli ne htjeli, imamo u sebi jednu potrebu za spajanjem s drugim, to je ljubav. Mi imamo isto tako potrebu, jer se adrenalin luči non stop, i za agresijom. Prema tome, to smo mi. I nije problem da se opredijelimo da budemo, ne znam, razbojnici ili da budemo mekani i tako dalje, nego da budemo i jedno i drugo. I gdje se to prvi put zbije? To se prvi put zbiva kada dijete, sisajući majku, i majka uživa u tome sisanju, ugrizeju. A joj, ne? E sada, proklet bio, ne, grozno, ne? Kako ti mene, i ona ga odbaci? Ne. Da, to dijete smije izraziti i taj oblik, jer ono upravo grize
jer je dobio taj nagon i kog će drugog ugris nego onoga jednog kog ima. I ako taj izdrži taj ugris i proba na neki način u njemu vidjeti jedno i drugo, jasno, mi trebamo njegovati da bi mogli biti društveni ljudi, da tu agresiju trebamo pomicati. U sport, u gradnju, u savlađivanje prepreka koje imamo u svakodnevnom životu. Ali se ne smijemo sramiti niti uplašiti kad tu agresiju osjetimo. Najveći dio mojih bolesnika ima tjeskobu, strah do fobije, do panike. Zašto? Najviše kad osjeti u sebi agresiju. Agresiju prema onima najbližima, prema onima koje treba voliti, pa i prema djetetu. Ta majka će se sigurno isto naljutiti na to dijete. Ali će reći, jao da, ali ipak ja njega volim. Dakle, mi trebamo tu agresiju koju mi imamo što je moguće prije prepoznati i na neki drugi način ju ispucati, jer inače u odrasloj osobama dolaze strahovi i to je najčešći simptomi. A upravo strahovi dolaze jer odjednom u meni počinje kao vulkan, kao potres grmiti taj moj agresivni impuls prema onima prema kojima ne bi smio. Pa čak i ako sam vjernik i prema Bogu. U redu. Dogodilo se, pa i Adam i Eva su zgriješili pa nisu poslušali Boga. Pa to je upravo model jer su oni naši praroditelji. Dakle, Bože oprosti, ali sam se ljutio na tebe, pomislio sam čak da te nema. Zamisli u jednom trenutku ili sam rekao nisi pravedan. A Bog se smješka, kaže, pa dijete moje, pa ti si čovjek, ti nisi Bog, ne? Ti si čovjek. Kazali ste isto tako zapravo i slažem se s vama kad razmišljam o emocijama, našim emocijama. Mi bi svi željeli da osjećamo samo ljubav, naklonost, ljepotu, zadovoljstvo, sreću ili ne znam kako to već. A svi se jako bojimo osjetiti ljubomor, zavist, bijes, ljutnju. To se svi bojimo. Bojimo se prepoznat zapravo. A ja isto dijelim vaše mišljenje, ne ja kao profesionalac, kao vi, nego svoje životno iskustvo. Mislim da je apsolutno normalno imati te negativne emocije, jer ste jednom mi kazali ako osoba zaista se ogradi i ne priznaje te emocije, da ona u stvari ima veliki problem sama sa sobom. Jer jedan veliki dio sebe ona negira i onda ona nije kompletna. Ali vidite, ovo se rješava s onim što smo malo prije pričali. Ja i dalje smatram i ljubav je smisao života i ona je konstrukt života. Ali ljubav agresije i ljubavi je isto ljubav. Pa gledajte, cijeli svemir je sazdan od jednakog broja pozitivnih i negativnih elektrona. Koliko god mi imamo plus, toliko imamo i minus. I inače svijet ne bi opstao. Dakle, ljubav između pozitivnih i negativnih naboja. Čak neki kažu da postoji isto toliko antimaterije kao što postoji materije. Prema tome, ljubav mora ići tako daleko da volim i onaj negativni dio sebe jer on zbog nečega postoji. Vjerojatno zato da me stalno potiče na razvoj. Zapravo, sad bi mi vi indirektno kazali, cijeli život smo mi negdje obvezni prema sebi kao zdravoj osobi upoznavati i taj negativni dio i pozitivni dio i u stvari napraviti takvim otkrivanjem, napraviti jednu ravnotežu između svoje osobnosti i kad napravimo tu ravnotežu, jel tako, kad izbalansiramo, kako bi se to jednostavnim jezikom kazali, mi u stvari imamo i pomirenje sami sa sobom. Tako je. I to je ono što bismo čak rekli, da smo možda sad došli do nečega što bi bio viši stupanj ljubavi, a to je tolerancija. Jer u tome se i sastoji često puta, opet vam govorim iz moje ordinacije, često puta sukobi između parova, pogotovo između muža i žene i rastaju se i to zašto. Upravo zato tu više nema ljubavi. Da, a nema li nešto više od ljubavi, a to je tolerancija. Pa neću trpiti. Ne, nije to trpljenje. To je viši oblik ljubavi.
jer ja tražim onda drugu osobu gdje ću imati površnu ljubav i znate što se dogodi? Da bilo on, bilo ona, u drugoj vezi, trećoj, petoj, uvijek izaberu istoga jer imaju isti ukus. Dakle, ukusi se nisu promijenili i onda na izgled ispadne da je drukčiji, a izaberu isto i prema tome rješenje sukoba. Sad tu malo se proširujemo. To su i sukobi među ljudima, u društvu, među strankama, je rješenje u toleranciji, a ne u onome kako se u Slavoniji pjeva naši vaše nadigraše. Pa ne trebamo nadigrati jedan druga. Da. Budimo tolerantni. Ali kada ste kazali budimo tolerantni, tu bi trebalo krenuti isto iz svoje vlastite obitelji. Jer često puta u obitelji braća, sestre ili ne znam kako pokazuju želju nadmetanja, pobjede. Evo recimo muž i žena. On neće njoj to prihvatiti jer ona je pokazala da ona to apsolutno nema. Tu ništa razgovora nema. Ja u stvari mislim da dokle god živimo u jednoj vezi, bila ona manje uspješna ili neuspješna, mi ako izgubimo taj kontakt razgovora, upoznavanja međusobnog, da je to onda mrtav odnos. Jer vidite šta se tu događa? Tu se događa ono, mi da bismo mogli uspješno živjeti, mi mislimo da moramo imati kontrolu nad. A mi imamo kontrolu sa tolerancijom. I opet vam moram reći, sjetim se, bio je valjda još uvijek predrasuda u Slavoniji, opet se vraćamo u našu lijepu Slavoniju, u Šokadiju, tamo da kažu kada se muško i žensko, kada se vjenčaju, ne, da onda ko prvi iz crkve iziđe, taj će gospodariti u obitelji. I dobro je to kad zna jedan, pa se on izmigolji. Ali ako oboje znaju, da vi vidite kako se utrkuju u crkvi, to je onda smiješno, nisu više od 2-3 sekunde u braku, a već im je važnije ko će gospodariti. Da. I to je onda ono što treba samo slegnuti ramenima pa reći, pa zar zbilja toliko ne vjeruješ sebi? Zar si zbilja tako jadan ili jadna da moraš biti gazda da bi mogli opstati skupa? Pa dajmo, bit će i dobrih i loših trenutaka, ali razvijajmo toleranciju. Tako da to je ono što trebamo govoriti, da je to i snaga i ljubav, a nije ljubav samo sviđaš mi se, ne sviđaš mi se. Hajde da vidimo koje su vrijednosti još u tebi koje ja do sad nisam vidio, da bi i dalje mi bili skupa. A ne znaš skuhati moje jelo i s Bogom, je li? Točno. To je zaista, pa nije ni čudo u stvari kad gledamo te statistike, ja baš nisam statistički nastrojena, ali da se zaista puno brakova rastaje, jer oni nisu u stanju naći zajednički jezik, zajedničke razumijevanja. Možda to, samo to. Ali pazite, kako ćemo to pomoći? Hajdemo u društvo. Koliko su stranke, koliko zapravo HDZ i SDP su tolerantni i koliko se vole. Ma sram ih bilo, ja bih rekao. Sram, ja moram ući u politiku. Koliko zapravo ljudi međusobno pokazuju, pa ako je u društvu jedna netolerancija, ona će biti u braku. Kažu da je društvo braku veliko, kao što je i brak društvo u malome. Prema tome, ako hoćemo pomoći tim ljudima, ma nemojmo raspravljati o zakonima, ovome, onome, nego dajmo raspravljati o tome koliko ja sam na lijevoj strani, ti si na desnoj. A sada da vidimo kako svaki od nas ima pametne ideje. Hajde, oplemeni me sa svojim idejama koje ja nemam u mojoj stranci, u mojoj religiji, u mome ataru, kako se to kaže. Pa daj da ja od tebe nešto naučim, jer bez tolerancije ne možemo naučiti ništa novo. Često put spominjem Kum, onaj film Don Corleone i tako dalje, gdje stari Don Corleone uči svoga sina Michaela. Budi jako blizu prijatelju, jer će ti prijatelj pomoći, ali budi još bliže neprijatelju. Znaće što misli.
Dakle, dajmo ljudi Božje, ali ja to u jednom drugom smislu mislim, dajmo, naučimo se jer od svakoga imam nešto naučiti. A za to mi treba tolerancija. Da. Sad ste me vratili na ono treće pitanje, s tim ste ga potaknuli. U stvari, neću govoriti sada o političkim strankama ili vođama tih političkih stranka, ali vjerojatno oni imaju jednu posljedicu iz svog dugogodišnjeg odgoja ili deformacije u odgoju ili poimanju neke vrijednosti koje im je ulila partija, organizacija ili ne znam tko. I tako da oni u stvari ustrajaju u tom problematičnom ponašanju koje su mogla steći već do 10. godine, 12., 13., 14. kroz svoj edukacijski cijeli sustav. I to je ono što često puta, evo, oni će opravdati ne valja zato što su ovi promašli. Znači, uvijek se opravdava nekim društvenim normama ili vanjskim utjecajem ili djetinjstvom, nesretnim djetinjstvom. Eto, nesretno je djetinjstvo ima pa je pobio cijelu svoje susjedstvo. Gledajte, to nam govori kako su oni, ti vođe, zapravo u sebe nesigurni. Kad moraju izvana toliko naglašavati svoje. A s druge strane, vidite, ja sam se sad opet sjetio naše Slavonije. Dukati se ne meću na cvijeće, već na cure koje nitko neće. Dakle, ja moram biti veliki i izvana izgledati kako ja imam dobre planove i ovo ono, jer negdje u dubini duše ja ne vjerujem sebi. Ali pazite koliko možda i ima među njima, vođama, zrelih ljudi. Toliko ih njihovi pripadnici tjeraju. Pa kako ti možeš se pomiriti? Pa čitamo u novinama, pa ovaj je pregovarao s ovim, ovaj je s ovim. Ma svi sa svima trebamo pregovarati, za Boga, ne? Kako je on se sastajao s onim? I sad šta to znači? On se sastao pa gledajte, pa mi znamo, nek papa dođe u džamiju da vidi kako se služi misa. Pa to je normalno jer je Bog jedan. Pazite, nema 3, 4, 5 Boga. Mi zapravo ismijavamo Boga sa raznim religijama. Samo jasno, ja sam i za svoje religije, kao što sam i za hrvatskog jezika. Ali mi bi jednako tako francuski mogli govoriti ovo što govorimo kad bi ga dobro znali. Mogli bi i na japanskome to sve reći. Ali ja poštujem svoj hrvatski jezik. Isto tako ja poštujem svoju vjeru, ali isto ti to govoriš kvalitetno na svom jeziku. Pa zašto tako ne razmišljamo? Zato jer se ne osjećamo dovoljno vrijednima, pa onda moramo sa vanjskom formom, sa dukatima, se moramo onda uljepšati. Isto ste tako kazali, kad se vratimo opet u taj odgoj u djetinjstvu, da često puta roditelji zaista nose veliku odgovornost, učeći već od rane mladosti djeteta, čak i onog baš još dojenačkog dijela života, da ih uče da opravdavaju svoje neuspjehe ili svoje promašaje u odnosu da je neko drugi odgovoran, neko drugi kriv. Zapravo, roditelji vrlo rijetko naprave efort, snagu, želju da dijete od kako može misliti svojom glavom, za sve je odgovorno. Da, znate... Indirektno, mislim, ide postepeno. A to je opet jedan problem kojega mi imamo u društvu i kojega u našoj psihoanalizi isključivo se njime bavimo. A to je veliki otpori prepoznavanju svog problema i svoje promjene. I tu ima puno, negdje moja supruga je u svojoj knjizi nabrojila preko 20 mehanizama obrane. Jedan od njih je ovo što ste rekli, racionalizacija. Za sve mogu naći odgovor i izgovor. To je ono čemu se uče i učenici i političke stranke i mi u međusobnome susretu uvijek nastojimo naći dobar izgovor. Druga stvar je projekcija. Kriv je onaj drugi, krivi su oni prije nas, kriv je susjed, krivo je nebo, krivo je, ne znam, sunce. Uvijek su drugi krivi, to je takozvana projekcija. A onda ima i negacije, ne želim vidjeti svoje probleme. I mi od malena, kada recimo, evo sada tu dijete prođe i
sruši i razbije ovo. Gdje si, kako ne hodaš? A ja sam stavio tu, ja sam trebao skloniti jer znam da tu dijete prolazi. Dakle, roditelj već od malenog djeteta sebe nastoji opravdati i dijete okrivljava, a njega je lako kriviti. On je malo, on je slabo, ono meni ovisi. I mi ni ne znamo koliko smo mi na neki puno puta na nepravedan način svoje greške opravdali s time da je dijete zločesto, da ne zna, da neće učiti, da ovo, da ono, a mi nismo s njime niti učili, niti ga potakli na učenje i tako dalje. Dakle, to je ono što se zove racionalizacija, projekcija, negacija ili pretvaranje u suprotno. Mi nastojimo, recimo, jako je važno proslaviti nečiji rođendan, jako je važno proslaviti Božić, a izvan toga smo neprijatelji sa onim kome idemo na rođendan, izvan toga smo nepošteni i tako dalje. Dakle, to je ono kao mi previše nastojimo istaknuti nešto, a zapravo iza toga ne stoji ništa. Recimo, to je, hajmo reći, preobražaju suprotno i tako dalje. Imam niz tih mehanizama obrane koji se međusobno miješaju, a ljudima je najteže prihvatiti i prepoznati pa ja se branim, pa ja sebi lažem. To su ono što ja zovem nesvjesne laži. Ja čak nisam svjestan. To smo kod malog djeteta već napravili kao refleks. Tako da ti mehanizmi obrane, ja kada hoću to pojasniti, to su nesvjesne laži. Mi non stop lažemo i učimo djecu da lažu. Da. Zapravo i ono što je najgore, kad se uhvatimo u tome, mi smo već spremni se opravdati. S nečim. Već kao da smo napravili crtu ili već prije toga imamo opravdanja nego što smo uopće osvijestili što smo napravili. Možda. Još nisam, kažem, nego neko kad kažeš ko je tu? Nisam ja. Pa čekaj, niko ti nije rekao da si ti, ali odmah idemo, da. To je od malena smo to naučili i opet se vraćamo zašto? Jer mi nismo dovoljno, ne poštujemo sebe. Jer hajde da vidimo što je, pa možda jesam, da, to sam ja napravio i zbilja nisam dobro napravio. Vidite ljudi, u buduće nemojte tako biti kao ja. To je veličina. To je veličina. Je fino, sad znam što u buduće neću više praviti tu grešku, a vidite, dajte ni vi nemojte. Ali kad priznaš grešku, to ne znači loš sam i kriv sam, nego to je moja veličina. Jer onog časa kad sam ja grešku priznao, ja sam sebe obavezao da više neću ići tom stramputicom. Da. I ono što je još jako važno, slušala sam neki dan, ali ja sam već imala u ideji da bi malo, samo dotaknula malo s vama taj problem. Napravila se neka istraživanja od jedne udruge charity, dobrotvorne udruge iz Engleske, gdje su nas stavili na 133. mjesto Hrvate, blizu Grka ili ne znam koje neke male zemljice. Sad, bilo je tu dvojakih mišljenja kod nas. Neki govore da smo mi jako dobar narod, neki govori da mi nismo dobar narod. Međutim, meni se čini da smo mi, kad ja malo promatram to jer sam živjela vani, znam kako se daje i radi za opće dobro i kako se to odgaja od malih nogu da dijete svjesno daje za nekoga koji nema ili koji nema. Mi smo u stvari malo manijakalni, kad malo smo euforični, kad nam se kaže zovite taj telefon za to i to. Mi kao ludi svi zovemo, ali kad ja zamolim nekoga da napravi neku akciju negdje, da dođe, da da svoje vrijeme, onda to neće niko bez neke naknade. Kako bi vi to kao stručnjak našeg mentalnog zdravlja objasnili? Da li ja negdje imam pravo da mi u stvari i nismo tako dobri kako to se nekim akcijama pokaže da smo strašno dobri, ili smo mi tu negdje na sredini, ili mi uopće nismo odgojeni da bi davali svoje vrijeme, tu ljubav, taj dio ljubavi koji je puno važniji od 5,5 kuna preko telefona nekada, jer to je dužnost države, je li tako? Sigurno, ali gledajte, radi se o tome, tu postoji nekoliko stvari, ali prva stvar koju bi ja rekao, mi Hrvati jesmo kvalitetni ljudi. Povijest je pokazala, ovaj rat domovinski je pokazao da mi možemo, dakle mi smo i kvalitetni, i hrabri, i pametni i sve skupa. Ali mi nemamo dovoljno samopoštovanja. A samopoštovanje me vodi do toga da ja kažem meni ne treba netko drugi reći.
ali malo je kriva i povijest. I Mađari, i Austrija, i Jugoslavija, i Turci pogotovo. Ne? Dakle, svagdje je ono bilo, što će reći gazda. Ne? I onda je uvijek tu bilo negdje, ali mi bismo trebali reći da onda mi smo mala zemlja, koliko nas je, 4,5 milijuna i tako dalje. Ne, mi moramo znati da mi možemo itekako biti, nije li Švicarska još manje od nas? Je. Ali je bome u svijetu napravili su mnogo toga. Ne samo satove, nego i banke i sve ostalo. Ne? Evo, a to je ono što recimo, kako bi rekli, od William Tella pa nadalje. Tako je, točno. Dakle, radi se o tome što nama treba samo poštovanje. I kad mi krenemo na to da kažemo ja vrijedim, onda jasno da to susjedima i drugim narodima ne štima. I oni bi odmah htjeli nas na neke naše grijehe potaknuti. S druge strane, mi sami međusobno, pošto kao bojimo se zašto bi vi bili bolja od mene, to je ono što se čak kaže hrvatski jal, ne? Zašto bi vi bili bolja od mene? Jer ako smo svi tu negdje tako loši, onda odjednom i ja sam loša, ali ti si loša, ali ja tebi ne dam da budeš bolja, da me povedeš, da me naučiš, nego odmah ću naći neku porišu. Da, pametna si, znaš što si dobro napravila, ali ono si tamo zaboravila, ono nisi i onda mi na taj način želimo upropastiti jedan drugoga. To je loše. Možda je to najveći problem. Ja isto dijelim vaše mišljenje, ja sam živjela vani. Ništa mi nismo lošiji od Francuza koji imaju priču demokracije, tolerancije, a u stvari su vrlo šovinistički nastrojeni. Toliko puno pokazuju, čak i na običnim kioscima kad nešto kupujete sa jednim jezikom, ako on prepozna da to nije njihov jezik ili iz neke regije, on vas već podcjenjuje. Prema tome, mi zaista to ne pokazujemo prema našim strancima. I iako se to, tu bi opet htjela optužiti nekako, ne optužiti, nego reći da je opet to što mi favoriziramo kao vijest. Loša vijest, super vijest. Dobra vijest, nigdje je nema. A mi imamo tisuće dobrih vijesti. Tisuće dobrih vijesti kad gledam što mladi ljudi rade i na koji način rade i kreiraju. Zaista bi trebali svaki dan imati na televiziji bar pola sata. I vidite, tu je uzajamna, ja čak neću reći ni krivnja, nego odgovornost i javnih medija. Dakle, sredstva javnog priopćavanja i ljudi. Jer zašto se donose vijesti koje su negativne? Oni će reći pa zato jer to široke narodne mase radije slušaju nego ono drugo. Pa dragi moji mediji, odgojite mase. Odgojite mase da oni mogu slušati pozitivne vijesti i dajte im pozitivne vijesti. Uskratite im u negativnim vijesti. Tako da oni odjednom vide kako je divno uživati čitajući, slušajući i dobre vijesti. Točno, to je upravo to što sam ja i davno prije govorila. Mi slušamo neku bljak muziku, ako ti je svaki dan daje 24 sata bljak muziku, ja više ni ne znam šta nije bljak muzika. Ja samo slušam tu muziku, recimo. Kažem, izgovor će uvijek biti kad napravimo anketu, onda ljudi radije to slušaju. Pa daj malo. Pomogni im. Profesor Gruden, znači kad bi mi uopće sveli nešto naše ovdje i nekako saželi šta smo razgovarali, ja mislim da smo mi ipak doveli do jedne pozitivnosti, da mi možemo, da mi imamo u sebi vrijednost, snagu koju samo trebamo usmjeriti u dobro i u pozitivno, unatoč otkazima, unatoč gubljenju radnih mjesta, unatoč 1000 stvari. Možda trebamo i više i tu tolerancije, čekati da vidimo što ja mogu napraviti. Ja sam iznenađena koliko je ljudi poduzelo svoje vlastite poslove i poslali su drugi ljudi, jer im je kriza otkrila da su oni nešto. I to je možda naša budućnost, poduzetništvo od 2, 3 pa naviše. I vidite, ja bi onda i rekao jednu poruku, na kraju ono što je rekao onaj jedan budistički filozof, ili već kako bi rekao svećenik,
Tko ako ne ja i kada ako ne sada. Dakle, Bravo. krenimo od sada i samo ja. Bravo. Znači, maknut ćemo se i onih glupih procjena, najdepresivniji dani, ovo, ono, amo, tamo. To je sve u nekim fikcijama koje ja mislim da mi ne trebamo slijediti, ne trebamo na taj način o tom razgovarati. I kada bi rekla, rekli kakav je put do sreće, do zadovoljstva, pobjedite li barem ili ublažite razumni osjećaj krivnje. Ono što mi svi u sebi vrlo lako njegujemo ili raste, tako da zaista i kad smo zaslužili da budemo sretni i kad osjećamo da smo sretni, kao da se bojimo reći da smo sretni. Da, jer kao ono da zlo ne čuje, jer ako sam sretan, onda, gledajte, krivnja, to je isto moje posebno područje. Ja hoću da kažem nema krivnje. Nemojmo odbacimo krivnju, nego kad prepoznamo neki promašaj, neka to bude besplatna škola. Tako je. Nema krivnje, nego samo besplatne škole. Evo, moj kamermen će snimiti ovu posudicu koja je nakrcana sa malo suhog voća, sa sjemenkama, suncokretovim bademima, lješnjacima, malo od buće koštica. To je u stvari dnevna količina koju svaka osoba, bez obzira naginje li debljine ili naginje, može pojesti kao kvalitetni 5 dnevno raspoređenih obroka. Jesam dobra? Evo. Da. Eto, prema tome to, evo, može i ovdje fiksirati. Ako može, evo ga. A ja bih se vama od srca zahvalila i opet spomenula onoga psihologa Dinera kad je jednom rekao da je važnije sjećanje na emociju nego njihova istinitost. Ako zapamtimo emociju da smo bili jako dobro, mi imamo prekrasno sjećanje. Prema tome, mi trebamo reći ne napravit ću to da bi bio sretan, nego sretan sam, sad da vidim zašto sam sretan. Da, eto. Evo, dragi gledatelji, mi znajete da počinjemo svoj rad u savjetovalištu, mogu to najaviti, jel da, profesor Gruden? Znači, prehrana djece, odraslih, onih koji se bave vježbanjima, koji se ne bave vježbanjima. Svakog ponedjeljka i četvrtka od 14:30 do 19:30 dođite, ne trebate se najaviti, potražite savjet, potražite edukaciju, na kraju krajeva nešto i znati produbiti o svom tijelu, pa ga drugačije gledati, drugačije ga promatrati. Nije svako tijelo ni za mršavo, ni za debelo, ni za ovako, ni za neko, nego onako kako se dobro osjećamo. I tijelo je dio naše ličnosti. Tako je, eto, važan dio. Da, tako je. Evo, ja vas svi pozdravljam do sljedeći put. Sljedeći put ćemo prezentirati točno kako savjetovalište radi. Zahvaljujem se sa svima vama, jer znam koliko vam znači današnji gost, profesoru Grudenu. Hvala vam, profesor Gruden, što ste odvojili za nas vrijeme. Ja mislim da smo poslali jedne prekrasne poruke i da ljude smo okuražili, osnažili da mogu zbilja uzeti odgovornost u svoje ruke za se, unatoč svemu. Tu sam. Evo, hvala lijepo. Poštovanje vam, dragi gledatelji, vidimo se sljedeću srijedu. Ovo gledajte u ponedjeljak u 13:45 u reprizi ili na našim stranicama na YouTube-u. Hvala još jedan put. Poštovanje.